Marko, imaš minutu? Aj, nemam još. Zadali smo i toliko posla, cijelu noć morat pisati izvješće. To se puca, to se pola sela hapsi. To mu je bio pravo. Oni su. Da, no, nemam, molim te. Marko, slušaj me. Ni ja nisam vjerovala, ali Krešu i ostali Lokvičani su sudjelovali u pljački skladišta. Jesi sigurna? Jesam. Voljela bi da nisam, ali...